Sport prije svega je sastavni dio društva. To je možda ovako uzrečica, ali je važna za spomenuti na početku. Zbog toga što u povijesti ljudskog roda nikada nećete naići na društvo ili državu koja je bila ili jest u krizi, ili ona gospodarska, socijalna, novčana ili nekakva četvrta, da je sport briljirao i obratno. Prema tome, sport prati sudbinu tog društva. Mi se trenutno nalazimo u takvoj situaciji u kojoj jesmo, nismo baš u zavidnoj. I sport analogno tomu, nažalost, trpi puno. Međutim, sport ne trpi samo trenutačne okolnosti koje nas okružuju, točno rečeno koje su breme iznad nas, iznad Hrvatske, već i činjenicu da se sportom, nažalost, od kako je samostalna nam države, gotovo četvrt stoljeća, mi nismo bavili. Prepustili smo ga stihiji. Društvo, točnije država, se nije bavila sportom i u smislu ulaganja, strategije, koncepcije itd. To je nešto što s vremena na vrijeme znaju bilo političari ili neki sportski čelnici iz visokih krugova isticati. Svako malo, svakih 3 do 4 godine nalazim na nekakav novi materijal strategija hrvatskog razvoja hrvatskog sporta u 5 godina. Sjećam se 2000. godine je bila strategija razvoja hrvatskog sporta do godine, vjerovali ili ne, 2025. 25. Dakle, 2010. su radili za 15 godina. Unaprijed nisu imali pojma što će napraviti za sljedeći 15 dana, ne 15 godina. Da ne govorimo onda o poreznim olakšicama i sličnim stvarima. Mi smo, nažalost, govorimo o Hrvatskoj, u Europi, u europskim razmjerima, na potpunom začelju. Što se tiče sporta, praćenja sporta, društvene i državne skrbi o sportu, tu su ljudi iz sporta konkretno koji imaju sasvim sigurno svoje prijatelje, poznanike, kolege u inozemstvu i znaju koliko je njima lakše u inozemstvu od naših sportskih dužnosnika i sportaša.